početku utakmice nije izgledalo da će se Mladost prošetati gradskim vrtom. Što više, Mursa je odlično otvorila set, držala i minimalno vodstvo do same završnice kada je uslijedio pad i Zagrepčani su miniserijom osigurali prednost od 25-20. I u drugom setu Mursa je krenula dobro. Pokazali su Osjećani da mogu ravnopravno parirati renomiranom suparniku, no očito je širina klupe bila presudna, pa su Mladostaši velikom serijom poena uspjeli ostvariti značajnu razliku za slavlje od 25-15 u drugom setu. Očito je Osjećanima puno nedostajao kapetan Tomislav Suk. U trećem setu vidjeli smo potpuni raspad igre Murse i uvjerljivi trijumf Mladostaša koji su Osjećanima ostavili samo 13 poena. Nakon zagrebačke utakmice zahtijevao sam od igrača da pristup bude apsolutno isti i čestitam na ovoj pobjedi jer su stvarno odigrali maestralno. Kažem, moram priznati da sam očekivao malo više, veći otpor i međutim očito je da problem ozljede Suka je pridonio ovakvoj igri, definitivno. Mi smo prvi set se držali do nekih 17-17, onda su oni ipak pokazali tu kvalitetu i iskustvo igranja tih jačih utakmica. Nažalost, taj treći set su nas razbili i to je jedino, možda nam, to mi je jedino žao što nismo mogli pružiti jači otpor u tom setu jer nije bilo lijepo ni zagledati taj rezultat. Osjećanima je preostala borba za treće mjesto s lošijim iz dvoboja Mladost Kaštela Daruvar. No u svakom slučaju, Mursa je ove sezone ostvarila veliki uspjeh, plasirala se u Europu i bila bi prava šteta kada se momčad ne bi zadržala i sljedeću sezonu gdje bi Osjećani mogli polučiti i još veći iskorak.